Župan Ličko-senjski Darko Milinović održao je radni sastanak s ravnateljima i predsjednicima upravnih vijeća zdravstvenih i socijalnih ustanova s područja županije. Na sastanku su potpisane i dodijeljene odluke o financijskoj pomoći iz programa pomoći zdravstvenim ustanovama i ustanovama socijalne skrbi. Na ovaj način županija sa 7 medicinskih i socijalnih ustanova izdvojila gotovo 1 000 000 kuna za ovu godinu. Danas su sredstva dobila Opća bolnica Gospić, svi domovi zdravlja i dom za stare i nemoćne, s tim da smo dodatnih nešto više od 1 000 000 kuna osigurali za energetsku obnovu doma za stare i nemoćne, jer nismo dobili državna sredstva, nismo prošli u fondu onaj famozni najbrži prst, pa smo evo u rebalansu proračuna osigurali ti dodatnih 1 000 000 kuna, dakle ukupno gotovo više od 2 000 000 kuna. Čuli ste i ravnatelje koji su dugogodišnji zdravstveni djelatnici da je ovo prvi put da županija iz vlastitih prihoda osigurava sredstva za zdravstvenu i socijalnu skrb i to je samo rezultat onoga što sam govorio protekle 2 godine. Milinović je istaknuo da je novi proračun već gotov te da će ga uputiti u proceduru do 15.11. Biće to financijski stabilan i razvojan proračun, a najavljuje neka iznenađenja. Biće tu iznenađenja, biće tu gotovo 1 000 000 kuna sredstava za pomoć općinama i gradovima i to je rezultat rada stručnog tima i političke stabilnosti koja je ponovno na sceni u Ličko-senjskoj županiji i to je osnovni preduvjet za bilo kakav napredak, a o brojkama o gospodarskom napretku ove županije sam govorio često puta. Tako da se, evo, očekujem donošenje proračuna što prije kako bi mogli krenuti s ovim projektom, da nam se ponovno ne desi 10.7. Sjećate se da su proračun donosili 10.7. i zbog toga smo imali određeni problem. Ali to i za nas, sad je tu ovo pokazatelj da ide polako naprijed i sve bolje. U ime kolega i kolegica na ovoj gesti zahvalila se doktorica Sandra Ćubelić, ravnateljica Opće bolnice Gospić. Istaknula je da je svaka kuna dobrodošla, posebice pred kraj godine kada svi imaju potrebe i račune koje treba podmiriti. Ovo je za Opću bolnicu Gospić svota koja će riješiti popravak momentalno jedne peći za centralno grijanje, što nam je izuzetno bitno pred našu ličku zimu, ali s druge strane ono što želim reći je zapravo jedan izraz dobre volje i razumijevanja od strane županije i župana da smo mi zapravo poduzeli sve da radimo što bolje, a da uvijek treba i u zdravstvu uvijek treba i treba će, jer kako sam već prethodno rekla, uvijek će biti više bolesnih ljudi nego novaca. Ćubelić se osvrnula i na tešku situaciju u hrvatskom zdravstvu. Iako su sve bolnice u velikim dugovima, Opća bolnica Gospić ipak se nalazi među 3-4 bolnice koje najbolje posluju. Kao što vidite, dugovi su nekih bolnica preko 1000 dana. Mi smo sad negdje oko godinu dana i smatramo se čak uspješnim. Tako naš sustav funkcionira. Ali opet polazimo od onoga da je pacijent uvijek u pravu i da pacijent mora dobiti svoju skrb, a mi ćemo se poslije krpati kako možemo i hoćemo i znamo. Svaka nam kuna dobro dođe. Zdravstveni sustav je veliki sustav u kome zapravo se morate brinuti i o građevinskim objektima i o osnovnim životnim potrebama i hrana i grijanje. Znate kakve su naše ličke zime. Nama nekad treba 300.000 kuna mjesečno samo za naftu kad je jako hladno. Dakle, svaka kuna dobro dođe i velika je potreba. I evo, ja se nadam da će to postati tradicijski da na kraju godine nešto dobijemo, da će naša županija poslovati na taj način. Župan Milinović je istaknuo kako su zdravstvene i socijalne ustanove od prevelike važnosti za kvalitetu života građana, te se još jednom zahvalio svima koji svojim angažmanom daju poseban obol uspješnom radu u tim ustanovama. Vijeće roditelja rukometnog kluba Gospić organiziralo je i realiziralo još jedno predavanje za svoje članove. Tema predavanja bila je važnost prehrane i treninga mladih sportaša, a njime su bili obuhvaćeni dječaci i djevojčice od 10 do 16 godina starosti, kao i njihovi roditelji i treneri. Pa na jednom sastanku roditelja i trenera imali smo malo razgovor o načinu prehrane kod djece sportaša, pa smo smatrali da bi bilo dobro da se napravi jedno predavanje za njih, čisto da se vidi način na koji se sportaši trebaju hraniti i da je važan trening, prehrana, hidratacija i sve ostalo u njihovom životu i razvoju. Predavačica i nutricionist Ivana Šimac osvrnula se na važnost kvalitete prehrane, dok je kondicijski trener rukometnog kluba Gospić Marko Bubaš rekao nešto više o važnosti treninga mladih sportaša te kako i na koji način kvalitetan trening utječe na prevenciju ozljeda. Vrlo je značajno
od što ranije dobi ovoga početi. Jako je važna osviještenost cijele obitelji zbog toga što obitelj služi kao baza u svim stvarima, pa tako i u temi ovoga o kojoj danas govorimo, to je prehrana. Današnje predavanje će se odnositi na prevenciju ozljeda kod mladih sportaša i govorit ćemo direktno o kondicijskom treningu koji ja provodim sa mladim sportašima i kako ono direktno utječe u prevenciji ozljeda. Realizacijom ovog predavanja odrađen je samo prvi i općeniti dio edukacije o važnosti prehrane i treninga. U narednom periodu slijede predavanja na kojima će se detaljnije ući u materiju kako bi članovi rukometnog kluba dobili što konkretnije informacije o tome što se događa s tijelom čovjeka koji se kvalitetno hrani i trenira, a što s tijelom osobe koja nema razvijene zdrave životne navike. Dobrovoljna vatrogasna društva u sastavu vatrogasne zajednice Zagrebačke županije primjereno su opremljena i velika se pažnja posvećuje edukaciji, obrazovanju operativnih vatrogasaca od kojih svaki mora imati zdravstveni pregled da može na intervencije. Mijenja se i sama struktura izlazaka na ugrožena mjesta, pa je tako sve značajnije sudjelovanje vatrogasaca u saniranju posljedica nevremena, elementarnih nepogoda i slično. Edukacija je vrlo bitna i mi educiramo godišnje 5-6 tisuća ljudi i oni su manje više svi educirani, osposobljeni za stanje koje je trenutno u funkcijama sustava, a educiraju se i osposobljavaju za novija događanja koja su prilikom nepogoda i koje kakvih elementarnih nezgoda potrebna da naši vatrogasci budu osposobljeni za nepredvidive stvari. Današnji vatrogasac mora biti osposobljen ne samo za gašenje požara, već i za sve druge vrste ugroze ljudi i imovine. Ako je poplava, tu smo. Ako je požar, tu smo. Ako je spuštanje u dubine, imamo mi ekipa, koliko želite, koje se bave koje kakvim poslovima i koje to rade, ali ih nema dovoljno i onda ne mogu to odraditi kao mi. Znači, nema posla kojeg vatrogasci ne obavljaju. Za funkcioniranje vatrogastva važno je i to da se nabavlja nova oprema koja se često plaća i sredstvima lokalnih jedinica slabijih financijskih mogućnosti. Pa je tako općina Krašić ovih dana sa 170 tisuća kuna financirala nabavu navalnog vozila za DVD pribić. Na razini Zagrebačke županije brigu o ovakvim ulaganjima vodi njezina vatrogasna zajednica. Mi smo investirali u prošloj godini oko 2,5 milijuna kuna. Investirali smo u nabavku opreme, imamo program 400 plus 400 je jednako milijun. I investirali smo u nabavku 8 vozila, 8 kombi vozila i nekoliko pick-up vozila. I evo, sada smo podijelili samo na zahtjeve i zamolbe negdje oko 450 tisuća kuna za naše članice. Vatrogasna društva u Zagrebačkoj županiji dobro su popunjena. Vatrogasna zajednica Zagrebačke županije ima 19 tisuća vatrogasaca. Ima kompletno opremljena središnja društva po svim gradovima i općinama i ima, evo, za današnjim danom i na ovakvim rubnim dijelovima siromašnijih općina nabavku opreme i vozila. U vatrogasnoj zajednici Zagrebačke županije posebno su zadovoljni velikim interesom za vatrogastvo među mladima. Općine i gradovi Karlovačke županije traže na dar više od 100 državnih nekretnina. Od svega toga prvim posjetom županiji ministra državne imovine Marija Banožića dodijeljene su tri Karlovačkome veleučilištu i Trgovačko-ugostiteljskoj školi te gradu Ozlju, dok je grad Slunj dobio tabularnu ispravu o kupnji i pravu upisa nekretnine nekadašnje hidrocentrale u Rastokama. Mi smo još u rujnu imali jednu koordinaciju sa svim županima gdje pokušavamo jednostavno u svim silnim zahtjevima koji se nalaze u ministarstvu da većine gradova i općina u Republici Hrvatskoj, konkretno 2379 zahtjeva još uvijek u ovom trenutku otvoreno u Ministarstvu državne imovine,
gdje jednostavno pokušamo upravo kroz ovakvu jednu koordinaciju, kao što je to danas bilo u Karlovačkoj županiji, razgovarati sa gradonačelnicima, načelnicima, vidjeti koji su razlozi zašto predmeti stoji, odnosno što još treba napraviti u tim nadopunama. Vidjeli smo ovdje preko 100 zahtjeva koje Karlovačka županija drži kao svoje prioritete. U Karlovačkoj županiji dio je iznimno vrijedne državne imovine koja i 25 godina nakon rata uglavnom trune i propada, a najviše zbog tromosti države i nesposobne birokracije kroz čije ruke mora sve prolaziti. Istodobno, veliki je interes jedinica lokalne samouprave i gospodarstva za privođenje svrsi te imovine. Konkretno, razgovarali smo o 65 zahtjeva koji u određenom trenutku stoje zato što nedostaje da li projekat o parcelizaciji, da li nekakav usklađenje sa prostornim planom ili postoji nekakav imovinski pravni odnos koji treba rješavati kako bi završili upravo i te predmete. Također, razgovarali smo i s ciljem usklađivanja nekretnina koje država ima u svom portfelju, koje se nalazi ovdje na području Karlovačke županije, s ciljem upravo da nam jedinice lokalne samouprave pomognu oko rješavanja imovinsko-pravnih odnosa. Ministarstvo je odredilo i određene rokove u kojima jedinice lokalne samouprave trebaju tražiti određenu državnu imovinu na njezinom teritoriju, te do kada se treba privesti svrsi. Postoji jedan rok koji je do 31.12.2019. godine, temeljem koje gradonačelnici i načelnici trebaju podnijeti zahtjeve za darovanjem, pa evo, ovo je bila prilika da se podsjetimo još koje su to nekretnine za koje nisu podneseni zahtjevi, na taj način završimo i proces prenosa vlasništva s ciljem stvaranja prije svega jedne baze projekata koja bi trebala rezultirati nekakvim završetkom radova na tim istim predmetnim nekretninama. Taj rok je 5 godina koji inače je u praksi. Mi ga pokušavamo sada staviti u jedan proces sufinanciranja tehničke dokumentacije u budućnosti kroz Ministarstvo regionalnog razvoja i fonda Europske unije, ali isto tako i traženja daljnjih izvora financiranja kada je riječ o većim infrastrukturama. Inače, odnos prema državnoj imovini koja je u dobrom dijelu u katastrofalnom stanju vidi se i po tome što ni ministar ni ostali mjerodavni nazočni na konferenciji za novinare održanoj nakon sastanka u županiji nisu znali odgovoriti na novinarsko pitanje o tome koliko ima te imovine, odnosno koje je njezino brojno stanje. Super.